Evo Crne Gore. Pogledaj. Nema je ljepše na svijet. Veliko će se čudo desiti. Mogu mi si velji put preša, ja bih reka. Što pucaju? Završio se rat. Srećna mi sloboda, Crnogorci. Vaše veličanstvo, zadovoljstvo mi je izvijestiti vas da su crnogorski vojnici i komite proćerali posljednje čete Austro-Ugarske. Božićni ustanak, igrana serija u produkciji Radio Televizije Crne Gore. Nedjelja, 20 sati, prvi i satelitski program.